Dobar vam večer, poštovani gledatelji. U emisiji Klopka Slavonsko-brodske televizije prošlo je 2,5 tjedna od olujnog nevremena koji je tučom uništio zapravo poljoprivredne nasade, koji je oštetio naselja čitava na području Požege i okolnih mjesta. O tome što se radilo zadnje 2,5 tjedna, ali i samom tom danu kada je se dogodilo nevrijeme, razgovaramo s našim gostima. S nama su županica Požeško-slavonske županije Antonija Jozić. Dobro večer. Dobro večer. S nama je i gradonačelnik grada Požege Željko Glavić. Dobro večer. Večer. I Ivica Kovačić, načelnik općine Jakšić. Dobro vam večer. Dobro večer. Evo, 2,5 tjedna od tog 25. lipnja koje ćemo sigurno pamtiti dugo u Požeštini i olujnog nevremena koje je u 30 minuta zapravo pokrilo veliko područje oko grada Požeg i okolnih općina i mjesta. Tuča koja je zapravo nezapamćena na ovim prostorima. Zapravo, kako je bilo taj dan biti tamo i iz minute u minutu gledati kako se šteta radi na objektima, obiteljskim kućama, na poslovnim prostorima, na poljoprivrednom zemljištu. Sigurno jedan osjećaj koji niste htjeli doživjeti nitko, a pogotovo vi kao županica. Pa vjerujem da nitko od građana Požeško-slavonske županije ne želi doživjeti takav osjećaj. Osjećaj nekakve bespomoćnosti kada protiv prirode onog što se događa ne možete zapravo učiniti ništa. To se nama, nažalost, dogodilo i 6. lipnja kad smo imali bujične poplave na području grada Požege, a onda u jednom širem krugu 25. lipnja na području grada Požege, općine Jakšić i općine Kaptol, gdje najvećim dijelom, pogotovo na području grada Požege, su stradali stambeni objekti. A onda ako malo proširimo to područje, ako gledamo i poljoprivredu, onda je tu područje i grada Kutjeva i grada Pleternice. Dakle, 5 jedinica lokalne samouprave koje je zahvatilo ovo nevrijeme praćeno tučom, kakva nije zapamćena. Evo, stariji ljudi koji žive u županiji kažu da se to nikada nije dogodilo. Sve skupo trajalo je nekih pola sata. Nakon toga tek su se počele vidjeti posljedice tog razornog nevremena i još zapravo i dan danas se vide, pogotovo ako govorimo o poljoprivredi, jer veliko područje, dakle u krugu možda nekih 15 km je zahvaćeno nevremenom i zapravo na poljima nekima ne možete prepoznati što je bilo od usjeva na tim poljima. Gradonačelniče, kakva je bila situacija u samom gradu Požegi? Znamo da tu ima dosta obiteljskih kuća, je stradalo poslovnih objekata, skladišta od trgovina, od proizvodnih hala. Zapravo tu je stradalo i vozni park, vozni parkovi zapravo brojnih poduzeća. Sigurno da se štete broje u milijunima. Da, najprije 6. lipnja onim bujičnim poplavama jedan dio Požege, zapravo onaj južni dio pod brdom, je ozbiljno stradao jer su to bile vrlo velike količine oborina u kratkom vremenu. Naravno, tu su stradali i privatni objekti, ali stradala je i infrastruktura od tih korita koja su napravljena za, naravno, takve prilike, ali daleko manjeg opsega, pa do, recimo, nogometnog igrališta u Vidovcima koje je neprepoznatljivo. Crkva je stradala, nova crkva u Vidovcima i niz drugih objekata. Jednostavno, to je bilo toliko oborina u kratko vrijeme da nije bilo šanse da to na bilo koji način drugačije prođe nego tako kako je prošlo. Nakon toga, 25. lipnja, dogodila se ova doista neuobičajena tuča kada je praktički cijeli grad stradao od vrlo krupnih komada leda koji su uz vjetar velikom brzinom udarali u krovove, stambene objekte, sve što je se našlo pred tučom, sve je stradalo, uključujući veliki broj automobila gdje su također štete ogromne, naravno i gospodarskih objekata i to velikih firmi poput Plamena, Spinvalisa, Kolora, Magme,
Alesa i tako dalje. Jasno, stradali su i javni objekti, škole, bolnica, sve što je na području grada Požege. Bilo bi lakše nabrojiti što nije stradalo nego što je. To je bio jedan polusatni horor koji je bilo doista teško i doživjeti i gledati, i iza toga su ostale ogromne štete. U samoj Požegi na oko 1700 stambenih objekata su vrlo velike materijalne štete. Ponajprije su stradali krovovi, staklene površine, a onda pomalo i sve ostalo, uključujući parkove, zatim poljoprivredne površine. Jednostavno, veliki razmjer šteta koji sada, evo, tek kad sagledavamo, vidimo koliko to doista je. Nevrijeme je zahvatilo i područje općine Jakšić. Tu su najviše zapravo uz obiteljske kuće stradala poljoprivredna zemljišta, odnosno oranice, tamo gdje su zasijane ratarske kulture, ali stradali su oni višegodišnji nasadi, vinogradi, voćnjaci. Sigurno nije bilo lijepo taj dan ni poljoprivrednicima gledati kako im višegodišnji trud zapravo u nekoliko minuta propada. Evo, kako je stanje na području vaše općine? Ono što mogu zamijetiti nakon ovih sa distance 15 dana, da je na poljoprivrednim površinama u početku se činilo da su neka ipak kulture manje stradale, međutim nakon izlaska strojeva i početka vršidbe potvrđena upravo ona procjena da su štete između 90 i 100% na ratarskim kulturama. Na višegodišnjim nasadima su dugoročne štete, pored prinosa je uništen i onaj dio rodnih grana, a i cijela stabla na nekim voćnjacima koje je totalno led uništio i gdje će doći do sušenja i vađenja, normalno i sađenja novih voćnjaka ako proizvođači budu htjeli. Pored tih poljoprivrednih površina stradale su dva naselja potpuno. Nijedna kuća faktički nije ostala u naselju Tekić i Treštanovci. Nijedan krov, nijedan gospodarski, ni pomoćni objekat je ostao. Svi su objekti ostali bez krova, bez prozora, bez stakala. Fasade da ne spominjemo, automobili i ova druga vozila su isto tako stradala. I znači te dugoročne štete neće biti lako odkloniti. Jedina, mogu reći, ona blaža utjeha je dosta toga je osigurano, pa jedan dio će proizvođači dobiti putem osiguranja, dok velika većina usjeva nasada nije osigurana, isto tako i stambenih i gospodarskih objekata. Nastojali smo što hitnije izaći na teren sa vatrogascima i žurnim službama i svim onim dragovoljcima koji su se pojavili da zbrinemo u prvom krugu prvenstveno stambene objekte. To je sad prilično sanirano. Ostalo je možda par starih kuća u kojima niko ne živi i koje će vjerojatno sad u ovom drugom krugu, očekujemo ovaj vikend, da ćemo sa dragovoljcima i ostalima nastojati sanirati, tako da i ti ljudi, bez obzira što ne žive, mogu u toj nekretnini, da li im je druga ili treća, da bi mogli se ponovno vratiti. Mi smo do sada zaprimili, u stvari zatvoreno je prijava šteta, 450 na stambenim i gospodarskim objektima prijava i 310 prijava za poljoprivredu. Mi ih trenutno obrađujemo. Ovaj dio građevinski malo je kompliciraniji. Povjerenstvo je na terenu, danima radi. Nemamo toliko kapaciteta, ali ja vjerujem do kraja ovog tjedna da ćemo procijeniti, napraviti prve procjene na građevinskim objektima. Poljoprivrednu proizvodnju smo sa povjerenstvom obišli. Zaprimljene podatke smo pregledali, dio možda nekih zahtjeva koji nisu kompletni, sitnice, to ćemo nadopuniti i pomalo unosimo u sustav da bi mogli konačne štete dobiti. One su više milijunske, ali po ovim prijavama koje smo zaprimili za poljoprivrednu proizvodnju i za stambene, to će se kretati negdje oko 15,5 milijuna kuna za
poljoprivredu i oko 16,5 do 17 milijuna za stambene i gospodarske objekte. Prvenstveno govorim po zahtjevima koji su zaprimljeni. Ukupno ima 1250 domaćinstava, znači negdje oko trećine je, malo više od trećine je podnijelo zahtjeve za naknadu štete. Odmah poslije završetka tog nevremena i tuče, izašlo se na teren pogledati što se točno dogodilo i koje su razmjere štete. Evo, za područje ovih cijele županije, odnosno ovih pogođenog dijela županije, kakve su brojke? Pa ono što smo mi onako u prvih nekoliko dana procijenili, ali to su bile grube i preliminarne procjene obzirom da smo išli sa zahtjevom prema Vladi Republike Hrvatske, procjena je bila da su štete na poljoprivredi negdje oko 130 milijuna kuna, na objektima koji se tiču gospodarstva oko 60 do 70 milijuna kuna, javne zgrade preko 10, to će biti vjerojatno i više obzirom da se radilo o preliminarnoj procjeni. I oni objekti, dakle stambeni i pomoćne zgrade na području grada Požege, Jakšića i Kaptola su negdje na red veličina 70 milijuna kuna. Ukupno, dakle, oko nešto malo manje od 300 milijuna kuna. Međutim, to je ona prva procjena koju smo mi napravili iz razloga što smo već u subotu, odmah nakon prirodne nepogode u Požegi, imali i potpredsjednika Vlade i ministra hrvatskih branitelja gospodina Tomu Medveda zajedno sa drugim ministrima, ponedjeljak ministra Horvata, par dana nakon toga i premijera, i nakon tog sastanka sa premijerom Plenkovićem upućen je i zahtjev Vladi Republike Hrvatske za pomoć i ta pomoć nam je odobrena već na prvoj sjednici Vlade, dakle četvrtak, 6 dana nakon prirodne nepogode, što je uistinu jedan vrlo kratki rok i usudit ću se reći odluka bez presedana, odnosno zaključci Vlade bez presedana obzirom na kratkoću roka. Time smo zapravo na neki način i s tom preliminarnom procjenom, ali ovim sredstvima koja su odobrena Požeško-slavonskoj županiji ili drugim ustanovama na području Požeško-slavonske županije za sanaciju šteta, smo na razini od 58 milijuna kuna pomoći iz proračuna državnog. Stvarno su to velika sredstva. Kako će se ona sad u sljedećim mjesecima raspodijeliti? Dakle, 20 milijuna kuna je iz proračunske rezerve. To usaglašavamo sa Ministarstvom financija. Način isplate, nekakav naš zajednički stav kolega gradonačelnika i načelnika koji su obuhvaćeni ovom elementarnom nepogodom je da se sredstva, zapravo ako bude moguće, sva usmjere prema pomoći građanima. Iako od tih 20 milijuna kuna i grad Požega, obzirom da ima velike troškove sanacije, i općina Jakšić koja isto tako ima velike troškove sanacije, jedan dio sredstava mogu zadržati obzirom na situaciju da uistinu evo i službe su morale biti angažirane i veliki su troškovi, pa od onih banalnih operativnih troškova do ovih većih troškova koji se tiču zbrinjavanja otpada recimo ili prikupljanja azbesta, azbestnih ploča koje recimo grad Požega najvećim dijelom ima, ali nekakav naš evo razgovor i stav je da se gotovo sva sredstva usmjere na pomoć građanima. Ne mogu sad reći kakav će biti model, jer model ovisi o procjenama koje čine sad gradska i općinska povjerenstva. Kada se bude znao razmjer zapravo kolike su to štete na stambenim zgradama, kolike su na pomoćnim, kolike su na nekakvoj opremi, onda ćemo izaći sa modelom, s tim da želimo obuhvatiti prvenstveno kuće, objekte u kojima se stanuje, da se njima pruži ta hitna i nužna pomoć, obzirom da su se građani već i sami snašli. Naravno, u Slavoniji smo, uskoči susjed susjedu, prijatelj prijatelju, ljudi su se snašli, ne mogu oni čekati mjesec dana da se posloži modeli isplate i da krov ostane razotkriven i da zapravo s nekom novom kišom nastane još neka veća nepogoda. Dakle, ljudi su, ja pretpostavljam, na neki način umireni već odlukom Vlade da se mogu nadati nekakvoj isplati pomoći i krenuli su naravno u sanaciju svojih stambenih objekata. Kad pričamo o poljoprivredi, pričamo o 20 milijuna kuna pomoći prema poljoprivrednicima. Sad sljedeći petak imam sastanak u Ministarstvu poljoprivrede. Obzirom za raspodjelu sredstava je zadužena i županija u suradnji s Ministarstvom poljoprivrede. Ide se kroz program potpora male vrijednosti, dakle prema poljoprivrednicima koji će imati evidentirane štete, a opet naslanjamo se na procjene koje su u tijeku kolega
gradskih i općinskih povjerenstava. A dakle, što se tiče ovih ostalih 18 milijuna kuna, 5 milijuna kuna su pomoći za sanaciju škola. 5 milijuna kuna je pomoć vojarni 123. brigade za sanaciju šteta koje imaju na vojarni. 5 milijuna odnosi se na pomoć pravosudnim objektima, dakle kaznionici u Požegi najvećim dijelom, sudu. I 3 milijuna kuna odnosi se na zapravo sredstva koja moraju osigurati Hrvatske vode za prvo onu obranu od poplave koja je bila onog dana 6. lipnja kad se je to dogodilo, a sad iz ove aktivnosti druge zapravo faze kada se saniraju, još popravljaju i kanali i uređuju vodotoci u tom dijelu. A podsjetit ću samo da u tom zaključku vlade koji se tiče Hrvatskih voda stoji i uputa Hrvatskim vodama da osiguraju 100 milijuna kuna za izgradnju retencija na Požeškoj gori, dakle južni dijelovi grada Požege, kako se one poplave koje smo imali 6. lipnja više nikad ne dogode. I upravo u tijeku ovoga tjedna bit će raspisan natječaj za izvođača, za izrađivača projektne dokumentacije za lokacijske dozvole. Evo, danas je polovica srpnja, mjesec dana smo od tih prirodnih nepogoda koje su bile početkom lipnja. Opet jedna hitna, žurna reakcija nadležnih tijela kako se te situacije koje smo gledali 6. lipnja više nikad ne bi ponovile. Gradonačelniče, čuli smo i od županice i od načelnika da se već krenulo u procjenu štete nakon ovog roka od 15 dana za prijavu, ide rok od 60 dana. Tko taj posao obavlja, imate li dovoljno ljudi za to? Ovaj dio posla oko procjene šteta nakon bujičnih poplava je obavljen. Dakle, naša povjerenstva su sve primljene zahtjeva, bilo ih je 175, obradili i trenutno je u tijeku unošenje u aplikaciju kojom će se na kraju podaci obrađivati. Šteta je negdje ukupno, dakle na objektima svima, negdje oko 7,5 milijuna kuna, samo kod bujične poplave. Ovi zahtjevi za saniranje šteta nakon tuče su puno brojniji, ima ih 3400 i neki. Svi zahtjevi su zaključno s petkom, dakle prije 3 dana, primljeni, zaprimljeni i sad je u tijeku također unošenje svih podataka u aplikaciju temeljem koje će se raditi terenska procjena šteta. Taj posao je, obzirom na broj zahtjeva, dosta opsežan. Međutim, tu će se naravno uključiti i županijski i gradski resursi odgovarajući za takve procjene, kako bi što prije se ta obrada napravila i kako bi u ovom roku koji ste spomenuli mogli završiti sa procjenom i ove druge prirodne katastrofe. I evo, nakon toga naravno slijedi obrada zahtjeva i isplata po kriterijima koji budu određeni. Evo, znamo da se gospodarstvenici zapravo osiguravaju od zapravo svega i da će oni zapravo dio svojih potraživanja od samih osiguravajućih tvrtki namiriti. Što je s onima koji nisu imali zapravo osiguranje? Kako to funkcionira? Zapravo, ljudi vjerojatno zanima što ako su imali osiguranje, imaju štetu, ono pokriva dio. Kako će to funkcionirati? Zna li se? Pa taj dio koji se odnosi na gospodarstvo je malo specifičan. Dakle, grad tu ne radi procjenu šteta konkretno. Mi otprilike znamo kolike su to štete. One su doista velike. Međutim, sami ste rekli, poduzetnici uglavnom imaju osiguranja
i sigurno da će dobar dio toga naplatiti kroz osiguranja. Što će biti s onima koji nemaju osiguranja, ne znam. Osim što je to, evo, možda je jedna pouka da osiguranje doista je nužno, jer ovakve prirodne katastrofe, po svemu sudeći, će biti češće nego u prošlosti. Dio građana je odmah isti dan zapravo krenuo sa sanacijom štete, što sa sanacijom krovova, prozora i svega što je uništeno u Oluji. Hoće li njima i kako će njima biti nadoknađena šteta? Da, naravno, građani su u svojim zahtjevima napisali što su potrošili od materijala, što od radova. To će se jasno i izlaskom na teren potvrditi, procijeniti i u nekom postotku. Taj postotak naravno ovisi o tome kolika je ukupna šteta i koliko novaca imamo na raspolaganju. Dakle, iz toga će se naravno izračunati postotak u kojem će se ta šteta nadoknaditi svima. U prvom redu onima koji su imali štetu na stambenim objektima, dakle na kućama, stambenim zgradama u kojima žive. Što se tiče poljoprivrednog zemljišta, već smo spomenuli, velike su štete. Ono što je ohrabrujuće je što veliki broj zapravo poljoprivrednika je spoznao da im je osiguranje potrebno. Negdje čak 70% ih ima zaštitu od ove elementarne nepogode. Što je s ovima ostalima, načelniče? Pa evo, upravo kako sam malo prije iznao, sve one zahtjeve koji, znači prvenstveno primamo zahtjeve za naknadu štete u poljoprivrednoj proizvodnji za neosigurane usjeve, gdje oni u svojoj izjavi procjenjuju samostalno ili ostavljaju prazan prostor na procjenjenje štete, a naše povjerenstvo izlazi na teren i procjenjuje štetu. Upravo sam i tako i naglasio, za ove neosigurane je procjena između 15,5 i 16 milijuna na području općine Jakšić, dok ovi dio proizvodnje, znači višegodišnji nasadi, glavnina je osigurana, duhan kao proizvodnja koja je uvjetovana od organizatora proizvodnje hrvatskih duhana je potpunosti osigurana. Ja vjerujem da će jedan dio dobar u budućnosti, oni koji sad nisu osigurali, definitivno osigurati. A moja i preporuka da se u budućnosti razmisli da sve one poticane proizvodnje u poljoprivredi treba uvjetovati da budu osigurane. To je moje razmišljanje, ne zlonamjerno, nego upravo dobronamjerno, da svi mi koji se bilo koji način bavimo komercijalnom proizvodnjom u poljoprivredi, moramo i shvatiti da moramo osigurati svoju proizvodnju kako bi ublažili opterećenje i prema državi, a na jedan način smo i obavezni jer dobivamo sredstva potpora kako iz hrvatskog proračuna, tako i iz EU fondova, u stvari iz evropskog proračuna. Prema tome, treba naći jedan model da se zadovolje i osiguravajuće kuće, a naravno i robni proizvođači u poljoprivredi koji definitivno moramo shvatiti. Vrijeme je sve potpuno, svaku česticu, svaku površinu, svaku kulturu treba osigurati. Evo, nažalost, zadnjih godina smo svjedoci da nijedna godina u poljoprivredi nije ista. Svaka nosi svoje izazove i, nažalost, svoje velike probleme što se tiče vremena. Ako nije ovakva nevremena, onda je suša. Ako nije suša, onda su poplave. Zapravo, nužnost da se osigura je svoj usjevi, svoji vinogradi, svoji voćnjaci je zapravo danas više nije opcija. Moje takvo je razmišljanje da definitivno nakon ovakvih nepogoda koje su učestalije, koje nisu bile u prošlosti, kogod se želi baviti proizvodnjom i smanjiti svoje riziko, mora jedan dio sredstava izdvojiti u osiguranje. Evo, malo jer samo velika proizvodnja normalno nosi veliki rizik. Manji proizvođači normalno da imaju manje riziko i manje gubitke, tako da u jednoj godini može se dogoditi da pojedini veći i srednji proizvođači bankrotiraju ako nisu osigurali svoju proizvodnju.
Evo malo da nam pojasnite što se zapravo događa na primjer na ratarskim kulturama usred tuče, odnosno nakon tuče, kako to utječe na, ne samo na usjeve koji su uništeni, već na samo tlo. Hoće li ti poljoprivrednici moći na jesen, na proljeće ponovo zasijati? Kako utječe zapravo na samo tlo? Pa, moje ono razmišljenje i viđenje na našem području je nakon te elementarne nepogode izlaska povjerenstva. Dosta je bilo upita proizvođača da bi preorali kulture koje su 100% uništene od kukuruza, soje, pšenice, ječma, uljane repice. Jedan dobar dio je preorao i zasijao ranije sorte, ranije hibride kukuruza i ranije sorte soje, tako da te površine su sad već zasijane. Teška je obrada bila upravo zbog obilne količine leda koja je zbila tlo i jedan dio proizvođača povrća je prešao na obradu i sadnju onog dijela površina koje su bile oslobođene nakon nastale tuče. Pogotovo u onom dijelu gdje je omogućeno navodnjavanje u povrtlarstvu, jer bez navodnjavanja nema nikakvog kvalitetnog povrtlarstva, a mogu reći da slobodno da i u budućnosti proizvodnja voća bez navodnjavanja u ovakvim ekstremnim uvjetima neće biti moguće. Što je sa višegodišnjim nasadima? Vinogradi su dosta pogođeni, voćnjaci također. Kako tu sad ide posao? Što je s onim stablima, odnosno onim trsovima koji su uništeni? Kako oni se mijenjaju ili? Pa ovo što mogu zamijetiti, svi voćari, prvenstveno kod nas su voćari, vinogradara nema. Nakon nastale tuče u nekih 24 sata su već intervenirali, nastojali zatvoriti one rane svojim tretiranjima, no one kulture, u stvari voćnjaci koji imaju oštećenja na kori, gdje je ostalo doslovce samo skelet, ja vjerujem da, siguran sam da u narednoj sezoni neće biti nikakve proizvodnje ako se ne osuše, a preporučam prvenstveno proizvođačima takve sadnice da što prije odstrani iz voćnjaka, jer je to samo dodatni izvor zaraze i ono što je još uspješno i što može se u narednom razdoblju osigurati za neku solidnu proizvodnju, da ne prenosi se zaraza i na drugi dio voćnjaka. Troškovi će biti enormni. Znate i sami da vađenje jednog višegodišnjeg nasada je velika stavka, tako da će većina njih se javiti na mjeru 5 radi rješavanja upravo tih problema koji su zadesili. I ja preporučam svim proizvođačima da pitaju, da se informiraju po pitanju mjere 5 ruralnog razvoja kako bi mogli svoje višegodišnje nasade koje su stradale od ovoga nevremena u budućnosti zanoviti. Evo, županice, nastavno na ovo pitanje, zapravo koje se mogućnosti otvaraju poljoprivrednicima, ne samo sad u obnovi svojih voćnjaka, već i u samom osiguranju se također nude mogućnosti pri mjerama ruralnog razvoja? Pa evo, podsjetit ću da upravo kroz mjere ruralnog razvoja svi oni koji osiguraju usjeve, nasade, imaju mogućnost korištenja 70% sredstava iz Europske unije, dakle vrijednost police plaćate samo 30%, 70% se pokriva iz mjere ruralnog razvoja. Zanimljiv je podatak, recimo, da od 10.000 zahtjeva koji se godišnje prime u agenciji za tu mjeru, da oko 1.000 zahtjeva dolazi iz Požeško-slavonske županije. Dakle, obzirom da smo mi čak i mala površinom županija, to je onda još zapravo veći broj, jer 10% zahtjeva upravo iz naše županije dolaze. Što govori? Naravno da su poljoprivrednici svjesni rizika, svjesni su činjenice da trebaju osigurati, ali ja bih isto voljela, kao i kolega načelnik općine Jakšić, da ti postoci budu i veći, jer sada smo odlukom vlade dobili ova sredstva za pomoć poljoprivrednicima preko Ministarstva poljoprivrede. Inače, ako gledamo samo zakon o ublažavanju posljedica od elementarnih nepogoda, onda iznos obeštećenja koji može ići prema građanima i prema poljoprivrednicima ili bilo kojoj oštećenoj strani može iznositi samo 5% štete.
i iz tog razloga je bitno osiguravati. Ova pomoć je došla sada. Pitanje je da li će ikad ili nikad više biti usmjerena na ovakav način prema poljoprivrednicima i građanima Požeško-slavonske županije. Kolega Kovačević je spomenuo i mjeru 5 na tom sastanku u veću subotu kada je bio potpredsjednik vlade Medved, bila je i ministrica poljoprivrede gospođa Marija Vučković. Već tada smo razgovarali i o raspisivanju ograničenog poziva za mjeru 5. To je obnova prirodnog potencijala, prvenstveno usmjerena dakle višegodišnjim nasadima, odnosno obnovi nakon ovakvih prirodnih nepogoda, gdje se iz sredstava Europske unije mogu financirati dakle obnove voćnjaka, vinograda, višegodišnjih nasada. Naravno, nadajući se da naši poljoprivrednici koji su sad uistinu stradali neće odustati od poljoprivredne proizvodnje. Jer znate, kad se događa iz godine u godinu ovakva situacija koja se događa, spomenuli ste i sami, jedne godine suša, jedne godine tuča, jedne godine nevrijeme, onda nekako ljudi izgube volju. Jer baviti se poljoprivredom znači raditi posao pod vedrim nebom i ovisiti zapravo što sa neba će pasti ili što će s neba doći. I onda tu, eventualno, tu postoji ta bojazan da li će ti naši poljoprivrednici, voćari i vinogradari ustrajati u svom poslovnom naumu da proizvode kvalitetne proizvode Zlatne doline. Evo, ja se nadam da će koristiti i ovu mjeru 5, ali isto tako da će koristiti i ove mjere ruralnog vezano za financiranje 70% police osiguranja. Mi kao županija u razgovoru sa ministarstvom nešto smo malo razgovarali oko toga da i mi pustimo program sufinanciranja polica osiguranja. Ne možemo financirati ovih 30% jer to je u protivno odredbama obzirom da smo članica Europske unije, ali možda možemo financirati ono nepokriveno što ove police koje prijavljuju preko mjera ruralnog ne pokrivaju, pa da onda još jedan iskorak tu učinimo, jer u svakom slučaju bolje osigurati nego svjedočiti ovim situacijama da vam je veliki broj neosiguranih, pa onda imate, evo, mi sad imamo sreću da imamo modele da možemo pomoći građanima i poljoprivrednicima. A što da je ostalo na onome da se može isplatiti samo 5%? Da, to bi bilo. I mnogi su onako na rubu isplativosti u poljoprivredi. Ovdje govorimo zapravo o uništenju ovogodišnjih usjeva i velika zapravo posljedica na gospodarstvo. Ti poljoprivredni proizvodi imaju svoju cijenu u prodaji koja je puno veća nego što to štete ikad mogu nadoknaditi. Puno veća šteta i općenito za gospodarstvo same županije, za prodaju, za prihode od poreza, od prireza ili čega sve već ne. Tako da, kada se dogodi ovako elementarna nepogoda, stvarne štete se nikada zapravo ne mogu 100% nadoknaditi. Tako je. Stvarne štete, zapravo mi nismo možda i u ovom trenutku ni svjesni razmjera stvarnih šteta. Mi sad pričamo o 300 milijuna kuna nekakvih procijenjenih šteta na poljoprivrednim površinama, na stambenim objektima, ali ne razgovaramo upravo o ovome što ste vi spomenuli. O izgubljenoj dobiti, o radnim mjestima, o doprinosima, porezima koji se uplaćuju u državne, lokalne i regionalne proračune. Ne spominjemo zapravo činjenicu da, bez obzira što će možda neki poljoprivredni proizvođači biti obeštećeni ili putem osiguravajućih kuća ili na neki način u nekom manjem iznosu kroz ove mjere potpore male vrijednosti koje ćemo raditi zajedno s Ministarstvom poljoprivrede i ovih 20 milijuna kuna, ne govorimo o činjenici da su tu tone i tone hrane koja je trebala biti proizvedena i da će biti i nestašica hrane, posebice tu mislim na hranu za stoku koja isto tako velike površine koje su Požeško-slavonskoj županiji ratarske kulture usmjerene su i na zapravo ishranu stoki. Pa i tu postoji isto ta jedna opasnost, nestašice. Naravno, tržište će svoje učiniti, dogodit će se ono što tržište odreagira, naravno slobodno tržište smo i ekonomija kakva jesmo. Ali moguće je i porast cijena, to smo svjesni. Ove godine, recimo, prinosi su bili bolji nego prošle godine. Poljoprivrednici su trebali ostvariti veće prihode u odnosu na prošlu godinu. Nažalost, i to je jedan veliki gubitak. Gradonačelniče, u Požegi nisu toliko zastupljeni poljoprivredni problemi, već više na infrastrukturi, odnosno na objektima. Koliko su zapravo stradale možda javne zgrade koje su pod nadležnošću grada?
Ima dosta štete na javnim zgradama. Posebno su velike štete na zgradama koje su kulturno dobro, gdje i grad, i županija, i država imaju interes zaštite takvih objekata. U pravilu se radi, naravno, o objektima starijima. Većina tih objekata su i u lošem stanju što se tiče same kvalitete, ne znam, krovova, fasada i tako dalje, pa čak i statike. Tako da tu imamo jedan problem koji, naravno, s Ministarstvom kulture trebamo vidjeti što takvim slučajevima, jer imate s jedne strane privatni objekt, a s druge strane postoji interes i države, i županije, i grada za takav objekt. Malo je složeno. Napravljena je kompletna analiza. Svi takvi objekti su popisani od strane konzervatora i svi su uslikani. Ta analiza će, evo, se u Ministarstvu kulture, vidjet će se što s tim i na koji način se može tu reagirati i pomoć da se takvi objekti trajnije zaštite. Drugo je pitanje javnih objekata, škola, dakle, gradskih institucija, pa obzirom da je Požega županijsko sjedište, dakle, tu su i županijske ustanove, isto tako i državne. Tu su također velike štete, najviše na krovovima, prozorima zbog popucanih stakala. I tu isto, naravno, resorno ministarstvo zajedno sa županijom i s osnivačem će tražiti rješenja. Dakle, kad govorimo o tim objektima, oni na neki način nisu obuhvaćeni s ovih 20 milijuna kuna koji su za pomoć kod stradalih stambenih objekata. To će se uglavnom rješavati kroz resorna ministarstva. Doista teško je izdvojiti u Požegi nešto i od tih javnih ustanova, objekata, što nije manje ili više stradalo. Srećom, dosta, bar moj dojam je takav, ljudi su i kod privatnih objekata, ali i kod ovih javnih, dakle, oni koji su tu zaposleni, pa i sam grad je reagirao na taj način, većinu tih oštećenja već sanirali u onom nužnom dijelu da ne nastanu nove štete kod eventualnih obilnijih kiša. I to je, recimo, nešto što je iznenađujuće dobro. Naravno, grad je organizirao čišćenje tog materijala, kao i što je malo prije spomenuto, u Jakšić, odnosno na području općine Jakšić. Tako da, zapravo, danas kad prolazite kroz grad, osim oštećenja na kućama koja su još uvijek vidljiva, grad izgleda kao normalno, da živi normalno, kao da nije ni bilo te nesreće. Znamo da, evo, gospođa županica je spomenula projekt Hrvatskih voda koji je već zapravo krenuo. Gleda se, znači, dugoročno da se teže posljedice nevremena, koje se nažalost ne može izbjeći, ne budu vidljive, odnosno da ne budu prisutne sa ovakvim projektima. Da, to je velika sreća što se krenulo u tom smjeru, jer bez tih većih retencija
retencija većeg kapaciteta, ovakve situacije se ne mogu spriječiti. Dakle, to je jedini način sprječavanja takvih situacija, jer Požega se razvijala dosta pod brdom, da tako kažem, i naravno svaka obilnija oborina, uzimajući u obzir ubrzanje koje ta voda dobije tijekom poplave, svaka takva, znači bujična poplava, nužno pravi veliku štetu. Ovih zapravo 8 retencija koje se planiraju raditi, za koje je, kako je rečeno, već vlada dala zapravo zeleno svjetlo da se krene u izradu projektne dokumentacije i naravno kasnije u izradu tih retencija. Dakle, tim retencijama se osigurava da se voda kod takvih obilnih kiša akumulira u retencijama i onda se iz retencija ispušta postupno. Dakle, bit će uvijek kod takvih kiša možda i nekakvih recimo šteta, ali nikad ovakvih razmjera kad se jednom te retencije naprave. Što još je moguće napraviti, odnosno što grad gleda da bi se moglo napraviti u nekom budućem periodu kako bi se upravo te neke velike posljedice spriječile? Pa ono što grad može, to je ova komunalna infrastruktura, dakle to su ti kanali koji usmjeravaju te bujice, jasno u ograničenom opsegu. I u ovim proteklim godinama dosta je toga napravljeno. Baš u ovom području gdje su bile bujične poplave, dakle Vidovci, Drvišaga, Vranduk, dosta je toga napravljeno. Međutim, napravljeno je za recimo neku prosječnu situaciju, za ovakve ekstremne to nema neki veći značaj. Da, nažalost, ne možemo predvidjeti ni kada će, ni u kojem, odnosno u kojem mjerilu se pojaviti ovakve situacije. Što se tiče područja vaše općine, koji su nekako planovi, što se radi zapravo kako bi se neželjene posljedice elementarnih nepogoda, bila to poplava, tuča, možda umanjile? Pa ono što mogu zamijetiti, mi već niz godina u suradnji sa Hrvatskim vodama nastavimo održavati postojeće kanale oborinske odvodnje, a isto tako i kanale prvoga, drugoga i trećeg reda, prvenstvo koje prikupljaju oborinske vode sa oraničnih površina i odvode ih u ove veće vodotoke. Ja vjerujem da isto tako sa ovom zaštitom koju je prije par godina odrađena za područje grada Pleternice i uz vodotok Korljave koji dolazi u problematičnim situacijama upravo u ovakvim ekstremnim količinama oborina kada one se popnu na nekih 50 do 100 litara u jednom danu, kada se popuni odvod, odtok u Orljavi, nama bujični vodotoci, tu su prvenstveno na našem području potok Vetovka, Dobra voda i Kaptolka, koje su isto tako, znači sa onog područja od Papuka, dobiju ubrzanje i nakon nekih 4 do 5 km upravo dolazi do sudara na našem području. Hvala Bogu, jedan manji dio naselja Jakšić, koji mi zovemo stanica, evo željezničku stanicu, negdje 50 kuća, od tih 50 jedno 35 kuća je u tom dijelu gdje je opasno kad dolazi do utoka u Orljavu i nastojimo i već smo riješili sa Hrvatskim vodama da se izgrade nasipi kako bi taj dio naselja sačuvali. Jedan manji dio u naselju Tekiće, vezano isto za vodotoke, i ja vjerujem da u budućnosti ne bi trebalo biti nekih većih šteta. Što se tiče ovih ekstrema oko tuče, tu jednostavno da li šta je mogla protugradna ili nije protugradna obrana napraviti, to je priča za neku drugu temu, ali ja vjerujem da proizvođači moraju upravo u onom pravcu ići
što je kolegica županica rekla, osiguravanje što veće količine površina koje idu u ekonomsku proizvodnju, znači tržišnu proizvodnju kvalitetnih proizvoda, jer bez toga ja se bojim da rijetko ko će moći opstati, ne do Bog da se dogodi u narednom razdoblju još neka slična nepogoda, što isto tako nije moguće, ali iskreno ne bi volio nigdje, pa niko od nas da se dogodi. Mi organizacijski na području općine smo formirali štab civilne zaštite sa stožerom i mogu reći da prva operativna snaga su vatrogasci koji su i ove godine kao i prethodnih godina u bilo kakvoj nepogodi prvi i normalno pojedini dragovoljci koji se javljaju uvijek i koji bez obzira na bilo kakav događaj se javljaju i nude sebe kao pomoć. Ja evo iskreno se njima zahvaljujem, a isto tako i dobročiniteljima koji su poklonili građevinski materijal građanima. Jedan dio smo dobili polovnog, jedan dio novoga, nešto su sami građani kupili. Evo iskrena hvala isto tako i dragovoljcima koji su javili sa cijelom područja Hrvatske koji su pomagali na području općine Jakšić oko saniranja šteta na krovištima. Evo iskrena hvala i imamo još najavu za ovaj vikend da će jedna udruga hrvatskih branitelja sa područja Siska, jer smo mi u prethodnom razdoblju pomagali isto Sisku. Oni su se odazvali i evo, oni obećavaju još za ovaj vikend odraditi dio šteta koje nisu sanirane. Evo, županice, možda pitanje vezano što županija zapravo može napraviti na po ovom pitanju zapravo pomoći gradovima, odnosno općinama, da se neželjene posljedice minimiziraju. Kakve se mogućnosti zapravo nude i u EU? Pa prvo je pitanje naravno prevencije ovih događaja. Ne možemo prevenirati prirodne nepogode, ne možemo utjecati očito na vrijeme, ali možemo sa aktivnostima i projektima koji se tiču i sustava obrane od poplave, ovakvih malih projekata retencija i akumulacija koji će se raditi na području grada Požege, aktivnom suradnjom sa Hrvatskim vodama po pitanju zapravo održavanja vodotoka, kao što je rekao i kolega općinski načelnik. Ovdje bi svakako spomenula da je uistinu u proteklih nekoliko godina da su izgrađeni značajni objekti za zaštitu od poplave. Kolega Kovačević je spomenuo Pleternicu i nasip koji je izgrađen nakon one katastrofalne poplave koju smo imali 2014. godine, kad je zapravo poplavom bilo ugroženo i područje grada Požege, općine Jakšić, a najvećim dijelom Pleternice, jer kroz Pleternicu protječe rijeka Orljava prema Savi, a rijeka Orljava, ako me pamćenje ne vara, prikuplja oko 1400 kvadratnih kilometara slivova, dakle od Papuka, dakle rijeke, rječice, vrbove, lonđe i svih pritoka i oni moraju proći kroz centar grada Pleternice. Tad smo imali poplavu 14. godine, tad je napravljen i taj nasip. Ja se nadam i vjerujem i zapravo nadam se da ga nikad nećemo morati isprobati, jer to znači da ćemo imati opet onakvu situaciju kakvu smo imali. To je bilo dan ili dva prije Gunje, puknuća nasipa u Gunji, samo ću podsjetiti. I to su objekti zapravo koje možda tad u nekom trenutku oni nisu bili predviđeni kao potrebni. Ali očito da nam se klima mijenja, očito da se je u Pleternici, tad obzirom da sam bila gradonačelnica, u 4 godine dogodile 3 poplave, jedna 2010. jedna u svibnju 2014. tad kad je bila i Gunja i jedna u rujnu 2014. kad su građani ponovno plivali isti oni koji su u svibnju i 2010. istim tima se dogodilo. Dogodilo nam se stogodišnja voda koja se zapravo, teorija vjerovatnosti kaže da će se dogoditi jednom u 100 godina. Nama se dogodila 3 puta u 4 godine, što znači da se treba dimenzionirati sustave na drugačiji način. Tada je riješeno to pitanje, puno nekih drugih stvari je porješavano, ovo što je rekao i kolega Kovačević, u godinama koje su iza nas, a u godinama koje su ispred nas za zaštitu Požeško-slavonske županije od poplave, svi zapravo iščekujemo gradnju akumulacije Kamenska. To je i generalni direktor Đuroković koji je prije nekih 10 dana bio u Požeško-slavonskoj županiji najavio. To je projekt vrijedan 200 milijuna kuna za kojeg se nadamo isto tako financiranju sredstava Europske unije. Prijavitelj projekta su Hrvatske vode, obzirom da se radi o velikim infrastrukturnim projektima koji se dakle tiču Hrvatskih voda. Naše je dakle raditi ovu infrastrukturu koja će
kao što je gradonačelnik Glavić rekao, koja će pomoći kada se dogodi nekakva bujična, povećane bujične vode, da će te vode otići u smjeru u kojem trebaju otići, a ne plaviti građanima kuće. Treba dimenzionirati naravno i cestovne jarke i onu oborinsku odvodnju koja je u nadležnosti gradova i općina po pitanju oborinske odvodnje, komunalne infrastrukture, i to su te neke stvari koje mi možemo činiti. Nažalost, sad u ovom trenutku radimo i ono što sigurno nitko od nas na početku naših mandata četverogodišnjih se nije nadao da će raditi. Radimo procjene šteta i radimo model raspodjele potpora građanima za sanaciju šteta na stambenim objektima i model potpore poljoprivredi za pomoć poljoprivrednicima. Naravno, opet sve uz jedno veliko razumijevanje Vlade Republike Hrvatske i opet ponavljam odluku Vlade koja je bila u roku 6 dana od prirodne nepogode i koja je obuhvatila i ovu prvu prirodnu nepogodu, bujične poplave na području grada Požege. Evo, prošli smo dosta tema što se tiče ove situacije. Djelomično smo spomenuli zapravo brzu reakciju ne samo institucija, ali i samih građana. Uistinu, kada se dogodi nešto loše, pohvalno je vidjeti da susjedi pomažu susjedima, sumještani drugima koji su nevolji, bilo svojim radom, bilo donacijom materijala. Srećom, to je bilo i u ovom slučaju brza reakcija i pomoć jednim drugima. Da, u pravu ste. Doista je to lijepo vidjeti kad ljudi jedni drugima pomažu. Vrlo brzo su se snašli. Brzo su riješili one najpreče probleme, dakle da u slučaju neke nove kiše ne bi došlo do nove štete. Međutim, iskoristio bih priliku i zahvaliti, ali i pohvaliti sve žurne službe. Nekad se čini kao da ih nema, da nisu na vrijeme nešto odradili to. Međutim, to je krivi dojam. Kod ove nesreće vidjeli smo koliko zapravo su spremne i 112 i vatrogasci. Javna vatrogasna postrojba je odradila preko 600 intervencija. Zaštitili su niz krovova, riješili crijepove da ne padaju, da se ne bi netko ozlijedio. Gorska služba spašavanja je tamo gdje ne može prići vatrogasno vozilo s ljestvama. Oni su naravno na svoj način rješavali te probleme. I sve ostale, da sad ne pobrajam po redu, žurne službe doista su se iskazale u ovoj elementarnoj nepogodi. Jasno, uz ovaj lijepi zapravo dojam da su ljudi jedni drugima priskočili u pomoć, pa je to sve skupa riješeno puno bezbolnije nego što bi bilo bez toga. Da, ponovo se pokazalo kako stožer civilne zaštite ima svoju i svrhu, ali jasno, i funkcionalnost. Nažalost, ima zadnjih godina i previše posla. Da, nažalost. Evo, bližimo se kraju emisije. Božja poruka žiteljima vaše općine, odnosno općenito Požeštanima. Znam da nije lako vidjeti kada idu temperature u vrhunce zadnjih dana, a najavljuje se pad temperature. Je li ih strah novog nevremena, nove tuče ili nečega možda i goreg? Pa mislim da je sasvim normalna reakcija svakog normalnog čovjeka da ima bojazan za svoju imovinu, za svoje bliže i isto tako i za onu svoju proizvodnju koja je pod vedrim nebom. Da li još može napraviti nekih šteta, bolje to ne pomisliti, jer uvijek šteta može nastati bilo kakvoj prirodnoj nepogodi i bolje da nas zaobilazi i da nigdje nema, a svi da spavaju mirno, ne spavaju mirno, jer evo, još puno toga ima koje nije sanirano. Prvenstveno se išlo sanirati stambene objekte, sad pomalo se prelazi na te gospodarske pomoćne zgrade i automobile. Mislim da neću tu ni spominjati, jer to je nužno zlo koje moramo imati, a svako od nas je pretrpio neku štetu od ove tuče. Prema tome, ja to smatram da automobili su ono kao i bicikli u prošlosti.
moramo ga imati i sanirat ćemo. Bitno je ovaj dio stambeni i dio onih gospodarskih zgrada da može funkcionirati život i da može život na selu u onom okviru kakav je bio prije ove nezgode. Evo na kraju emisije, županice, možda pitanje koje zapravo zanima one sve koji spretretuju neku štetu, kada će zapravo biti prve isplate? Zna li se, može li se pretpostaviti? Pa evo, obzirom da su prošli tjedan završene prijave šteta gradskim i općinskim povjerenstvima, ono što su rekli i kolege, dakle, povjerenstva su već na terenu, oni već obrađuju zahtjeve. Naravno, tu je veliki problem gradu Požegi, veliki broj zahtjeva koji su dobili. Tu će službe i županije, timove smo već oformili, pomoći da se te štete što prije zbroje. Mi bismo uistinu željeli da to bude ne u 60 dana, što nam kaže zakonski rok, nego da to bude u kraćem periodu, jer želimo što prije ići prema građanima sa isplatama pomoći, dakle, za sanaciju stambenih objekata, a isto tako ovaj program potpora poljoprivredi koji ćemo raditi s Ministarstvom poljoprivrede. Teško mi je reći u kojem trenutku. Naravno, čekamo i nadamo se da će ovi predmeti koje su pred kolegama, gradonačelnicima i načelnicima, biti što prije obrađeni. Opet kažem, Požeg je najteže. Požega ima preko 3000 zahtjeva, 3000 predmeta. Na jednom zahtjevu može biti nekoliko zgrada, ne mora nužno biti jedan zahtjev, jedna imovina, nego može biti više, tako da je zapravo broj koji trebaju procijeniti daleko veći. Ono što bih svakako, evo, obzirom da smo na kraju emisije, željela iskoristiti priliku i zahvaliti se naravno svim žurnim službama. Kolege su već govorili o tome koliko su nam bitni, koliko su važni. Činjenica je da su reagirali promptno, da su se i naradili i na ovim vrućinama koje spominjete i da su uistinu zaslužili jedno veliko hvala i u ime nas troje, ali isto tako u ime svih građana kojima su pomogli. Emisija je cijela tmurna, obzirom da je i ova tema, nažalost, takva. U mjesec dana, odnosno u 19 dana, imati dvije prirodne nepogode koje se štete mjere u milijunima, desecima i stotinama milijuna kuna je tema koja uistinu zabrinjava. No, s druge strane, evo, željela bih na neki način poručiti i unijeti taj jedan dašak optimizma da su, evo, i županija, i gradovi, i općine odradili lavovski dio posla vezano i za procjene i za službe koje imamo na raspolaganju i da uz naravnu potporu vlade da ćemo pokušati da to bude što prije, da pomognemo građanima i nadati se naravno da svi ovi drugi objekti koji se planiraju i koji će se graditi da će biti u što kraćem roku. Postavili ste pitanje boje li se građani. Da, naravno, boje se i strepe i to je sasvim normalno i prirodno. Kada se upali nekakav, svi imamo na mobitelima instalirane te aplikacije za alarme, kad se upali alarm, evo i mi smo stalno u nekakvoj komunikaciji, šaljemo jedni drugima, evo ovaj oblak ili onaj oblak. Naravno, ako to činimo, mi čine to i građani. Nadamo se, evo, da će se te retencije brzo izgraditi i da nećemo morati bar razmišljati o toj opasnosti od bujičnih poplava koje nam prijete zapravo i mogu se dogoditi sljedeći mjesec i sljedeće godine. Naravno, bitno je naglasiti da sredstva su osigurana, projekti se rade kako bi se minimizirale buduće neke moguće štete od nevremena, da građani mogu zapravo mirno zaspati. Hvala vam puno na sudjelovanju u večerašnjoj emisiji, puno sreće sa ovim problemom, ali i općenito u radu koji imate u sljedećim tjednima i mjesecima i cijelom mandatu. Hvala i našim gledateljima koji su i večeras bili uz emisiju Klopka. Vidimo se ponovo za tjedan dana. Do tada, doviđenja.